Vječita dilema što napraviti od bilanjaka koji vam ostanu kad radite neki kolač u koji idu samo žumanjci. E pa meni je danas tako ostalo 6 bilanjaka jer radila sam štaberku u koju ide samo 6 žumanjaka. Zato ćemo danas napraviti taj prefiniran kolač od bilanjaka u koji ćemo staviti malo kandiranog voća, nešto malo oraha, nešto malo čokolade. Ispast će super i svakako ostanite s nama do kraja ovog videa. Bog svima, za sve vas koji ste prvi put ovdje, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili na vrijeme obavješteni o novim Recipeci video receptima. Idemo mi sada napraviti ovaj jako fini kolačić. Rekla sam na početku da je ovo kolač od bilanjaka, znači 6 bilanjaka već su ovdje u ovoj posudici, moramo ih prvo izmiksati u čvrsti snijeg. Kada nam bilanjci postanu već ovako potpuno čvrsti snijeg, dodat ćemo polovicu šećera, promiksati da se sav šećer lijepo spoji, pa onda dodati i preostalu polovicu. Kada se šećer potpuno otopi u ovoj masi bilanjaka i kada postane baš onako prilično čvrsto, dodat ćemo ulje i sada naravno opet moramo početi miksati da bi se to ulje fino spojilo sa ostatkom svega. Kada smo i ulje spojili sa bilanjcima i sa šećerom, vrijeme je da dodamo i ostale suhe sastojke. Znači brašno moramo prvo prosijati kako bi bilo što onako finije i bez grudica i polako ga umiješati. Brašno moramo ručno umiješati, a ne mikserom, da bi smjesa ostala što kompaktnija i što čvršća. Jer kada se brašno umiješava mikserom u smjesu od bilanjaka i šećera, onda to, ta smjesa voli onako pasti. I postane pretekuća, a to ne želimo. Znači, i ovako će se ona malo onako splasnuti, ali puno, puno manje nego da smo to radili mikserom. Ok, kada smo brašno ovako lijepo zamiješali, dodajemo i ostale sastojke. Znači orahe, koji trebaju biti ovako malo krupnije nasjeckani, kombinaciju suhog voća, znači ja ovdje imam sušeni ananas, papaju, grožđice i čokoladu sjeckanu na opet male kockice i sada opet sve laganim pokretima dobro, dobro promiješamo kako bi se svi ovi sitni komadići, jer sve smo sitno, sitno isjeckali, kako bi se onako ravnomjerno rasporedili preko cijelog ovog našeg budućeg biskvita. Kada smo ovu smjesu dobro, dobro spojili, moramo je prebaciti u lim za pečenje. Nekako je uobičajeno, meni barem, da se ovo peče u ovakvom nekakvom duguljastom kalupu za srneći hrbat. Ili ako imate bilo kakav drugi duguljasti kalup, recimo onaj za peći kruh, pa da se onda ovaj kolač nakon pečenja onako lijepo reže na kriškice. Naravno, ako nemate ovakav kalup, moguće je ovo istresti u bilo kakav onaj običan klasični četvrtasti lim za pečenje kolača pa ga ispeći. Ili baš ako hoćete i jako lijepo i efektno isto ispadne ako se ispeče u kalupu za kulof. Pa evo, opcija je stvarno puno. Ovo sad moramo dobro poravnati. Nisam vam rekla naravno da kalup mora biti namašćen i pobrašnjen prije nego što ovo stavimo, jer ako to zaboravite napraviti nema šanse da istresete ovo nakon pečenja. Pečnica za pečenje ovog kolača od bilanjaka mora biti zagrijena na 180 stupnjeva i ovaj ćemo kolač sada peći nekakvih, šta kaže recept, 25 do 30 minuta. Nakon 25 minuta svakako treba otvoriti pečnicu, uzeti jednu čačkalicu, zapihnuti je do dna. Ako ona izađe čista, znači da nam je kolač gotov. Ako je čačkalica sa još malo mrvice na sebi, to znači da ga moramo peći još dodatnih 5 minuta. I da vidimo, nakon 35 minuta pečenja, evo ga, naš kolač od bilanjaka savršeno se fino ispekao. Znači, pekla sam ga 35 minuta, iako sam u startu rekla 25 do 30, svakako provjerite. Znači, sve ovisi o pečnici, koliko je jaka, ovisi o tome u kojem kalupu pečete. Znači, ako pečete u malo dubljem kalupu i ako je smjesa onako viša, onda će trebati malo duže da se ispeče kroz sve te svoje dijelove, pa svakako treba provjeriti čačkalicom prije nego ga izvadite iz pečnice. Kolač onaj tren kad izvadimo iz pečnice, moramo ga sa nožićem dobro onako sa svih strana malo odvojiti da bi se lakše izvadio, jer ovo je specifičan jedan biskvit, znači od bilanjaka sa stvarno dosta šećera i voli se zalijepiti za ove stjenke. Znači, da se ne bi zalijepilo, prva stvar, jako, jako dobro namastiti i pobrašniti kalup u kojem se peče, a prije nego što ga iskrenemo, još malo sa nožićem ili sa nekakvom oštrom špatulicom dobro odvojiti stranice.
I to je to. Kolač sada možemo poslužiti, sačekati prije svega da se rasladi. Znači ja ću vam sad odrezati jedan ovako komadić rubni. Čisto da vidite kako on izgleda u presjeku. Evo ga. Jako lijepo i šareno. S obzirom da smo stavili i čokoladu unutra, dobro je sačekati da se kolač potpuno ohladi kako se čokolada ne bi prilikom rezanja onako razmuljala po svemu, s obzirom da je naravno u ovom trenu dok je kolač još vruć, čokolada je topla. Znači, ipak se dajte malo truda, sačekajte da se kolač prohladi. Kako bi sve skupa još ljepše izgledalo, posipati onako obilno šećerom u prahu i to je to. Dobili smo savršenu slasticu od ostataka bjelanjaka. Ja se nadam, ljudi dragi, da vam se svidio ovaj recept. Probajte ga napraviti što prije, jako, jako je ukusno. Meni najdraži način da potrošim bjelanjce, osim možda puslica, ali ovo je odlično. Pišite mi u komentarima kako vam se svidilo i naravno budite uz recipe i neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!